I po mojoj uredničkoj procjeni današnji događaj dana, zato sam i zvao današnjeg gosta, to je prvi u nizu koncerata glazbene mladeži iz Splita pod nazivom Splitu s ljubavlju. Taj će se koncert organizirati večeras u 19 sati u foajeu Splitskog kazališta. Prodaja ulaznica je u glazbenoj mladeži Split. Danas se nastupa, dakle, gudački ansambl Umjetničke akademije u Splitu, a dirigent je moj današnji gost. Normalno sam morao zapisati ime jer ovo meni normalno malo teže zapamtiti. Ja mislim da se moj glas ne ljuti. Vladimir Kosjanenko, violist i dirigent. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dragi moj Kosjanenko. Prvi put u studiju Televizije Dalmacije. Kod vas sam prvi put. Niste mi nešto baš puno prisutni. Hvala na pozivu. Dobro. Dakle, ajmo mi početi prvo večeras. Dakle, u 19 sati je koncert u Splitskom teatru, glazbena mladež Splita. Kako je došlo, Vladimir, do suradnje sa ovog glazbenom mladeži, do ovog koncerta večeras? Vidite, glazbena mladež od ove godine dobila novu direktoricu. Maju Kraholec, koja je puna energije i puna fenomenalnih ideje koje jednostavno bilo bi šteta da ne iskoristim ili ne ostvarim jedno od njih. Bila ona nam u goste, da? Da. Jedna od ovih ideja je bila da mi pokrenemo i osnujemo ovdje u Splitu novi komorni orkestar. To znači, temelj bi takvog orkestra bio bi sastav 13 gudača. Vi možete to usporediti sa zagrebačkim solistima. I ovisno o projektima dalo bi se to pojačati, povećati sa puhačima i ostalim. Dobre. Šta je večeras na programu, Vladimir? Večeras na programu svira gudački ansambl Umjetničke akademije koji sam osnovio 2011. godine. To su studenti. Svi 15 studenta gudačkog odseka naše akademije, plus 3 profesionalca, plus 3 profesora. Na kontrabasu će biti profesor Piero Malković, na čembolu će svirati profesorica Borna Barišić i jedno od 4 solistica. Prva solistica će biti violinistica i docentica naše akademije, nova docentica naše akademije koja radi već od listopada lanjske godine kao vanjska suradnica, Evgenija Epstein iz Tel Aviva koja se preselila živjeti kod nas u Split. Aha, iz Tel Aviva. Dobro je. To vidim da vas je u ton u orkestru, vas je iz svih strana svita, vidim. Da, ima, ali ponajviše ipak Hrvata, Spličana. Dobro, dragi moj Kosjanenko, po prvi put ste mi ovdje u studiju i red je da vas, dakle, naša televizijska publika i malo bolje upozna. Recite vi meni, dragi moj Kosjanenko, kako ste došli uopće do Splita i Hrvatske? Koji je bio vaš životni put? Vidite, najsnažniji su putevi uvijek ti koji su vežu za najbitniji događaj u životu. I to je bio za mene isto. Ja sam upoznao svoju suprugu u Beču, gdje sam došao 1991. godine na poziv Claudio Abada da sviram u mladežnom orkestru Gustava Mahlera. Jednostavno, po tadašnjim zakonima moral bi se vratiti u Sovjetski savez, ali nisam to napravio, ostao sam u Beču i nisam požalio, jer tamo sam završio svoj studij, magisterij i živio, radio 17 godina. 2008. godine u veljači ja i moja obitelj smo se preselili u Split. Jer moja supruga rodom iz Splita, pijanistica Vesna Podrug, i ona trenutno radi kao pročelnik klavirskog odseka na istoj akademiji, na Umjetničkoj akademiji. To je bio razlog zašto smo došli da živjeti iz Beča u Split. Gdje ste rođeni? Ja sam rođen u Almati, to je bivši glavni grad Republike Kazahstan. Sa 17 godina sam išao na studij u Sankt Petersburg, na konzervatoriji Rimskog Korsakova i 1991. doputovao sam u Beč. Dobro je. Sve je nezgodno, Vladimir, normalno uopće uspoređivati glazbeni život tvoje domovine u Beču, to su sigurno nebo i zemlja. Kako recimo ti, ja se nadam da ćeš biti otvoren i pošten s našim gledateljima, kako ocjenjuješ koncertni život u Splitu? Jel ti nedostaje malo dolazaka i pravih glazbenika? Definitivno. I mislim, ovdje u Splitu postoji jedno pravilo koje sam vrlo dobro shvatio. Ako ne uspiješ napraviti nešto sam, nećeš to dočekati. Baš mi je drago da si tako iskren. Da, jer vidite, mislim, tu potrebna jednostavno vrlo intenzivna
kako se kaže, faza, planiranje, ostvarenja koncerta. Ja mogu to usporediti vama kao glazbeniku, recimo vi sad svirate ili želite nešto ostvariti. Puno jednostavnije je dobiti koncert u Musikvereinu u Beču, to je jedna od najpoznatijih dvorana. Nego probati organizirati koncert u Splitu ili u okolici, jer ne postoji ta infrastruktura za koju moja supruga priča, koja je bila prisutna prije Domovinskog rata, prije 20 godina. Gdje je koncertni život bio vrlo centraliziran i vrlo dobro organiziran. To znači svi koji su svirali u glavnim gradovima u Zagrebu, oni automatski su dolazili u Split. Sada ljudi se ne sjećaju da je jednom ovdje sviralo Artur Rubinstein ili Sover Salate, vodeće imena od solista, mislim. I tu vidim potrebu da ovaj deficit, recimo, ili ova praznina, ova niša, ona mora biti nadopunjena mladim snagama koje ovaj grad definitivno ima. Jer za koga mi odgajem sad, ne znam, mladi muzičari, tražimo od njih najvišu stručnost, pripremu, izvrsnost, da ostajemo samo u naših 4 zida i negdje ne idem svirati. Sada ovaj koncert, treći po redu našeg gudačkog ansambla, jer prvi smo odsvirali u Kaštel Lukšiću 5. svibnja ove godine. I na taj koncert sam posebno ponosan, jer svrha ovog koncerta bilo sakupljenje sredstva u korist dječjeg doma Milenko i Dobrila. I to je bio naš prvi službeni nastup. Prije 2 dana smo nastupili u gradskoj vijećnici u Trogiru. I danas je treći koncert s istim programom. Da, i ovo kad si rekao da je potrebno puno toga za organizaciju, jer smo dosta tu, nažalost, provincijski opremljeni, šta je recimo trebalo sve za ovaj večerašnji koncert? Koja je sve trebala aktivnost sa tvoje strane? Je li Teatar Roma to prihvatio? Teatr to prihvatio jer to upravo organizirala glazbena mladež. I tu sam zahvaljen Maji Krahulec na toj mogućnosti da smo u stanju to ostvariti. Jer koncertna djelatnost u Narodnom kazalištu u Splitu, Hrvatskom narodnom kazalištu u Splitu, još nije tako prezentna kako je ona mogla bi biti. I sigurno to ima problema sa samim procesom rada kazališta. Vi imate bezbroj aktivnosti koje su vezane direktno. Da, jasno. Onda kada ulazi još neki koncert sa strane, to znači to, kako se kaže, naš koncert mora imati svoju logistiku, svoju tehnički neku podršku i ovako ona je vrlo minimalna. Ali tu treba, isto kao kod vas, doći jedan čovjek koji se bavi svetlom, bavi se pozornicom. Dobro, evo pozvaćemo sad naše drage gledatelje. 060-526-526, naš je direktni broj koji možete ovdje zvati u studio, drage moji gledatelji. Jedan jako ugledni, zanimljiv gost, dakle, violist i dirigent Vladimir Kosjanenko, koji večeras u 19 sati u Splitu dirigira sa, dakle, orkestrom Umjetnička akademija u Splitu, odnosno gudačkim ansamblom. Dođite večeras to poslušati. Ne mogu sad skužiti odavde proda ulaznice u glazbenom mladeži Split. Može se vada kupiti na blagajni teatra, pretpostavljam. Oni će biti na ulazu u foyer, tamo će biti prodane. Ulaznice za svih koji to još želi kupiti. Ma dobro, da će biti... Sam već koncert rasprodan, ali uvijek svaki dobro došao koji... Ja bih otvoril vrata za svih koji će još stići doći. A dobro, pa i sad ovoga, Vladimire, možda malo nezgodnog pitanja za tebe. Jesi ikad požalio možda što iz jednog takvog velikog glazbenog centra, pogotovo za ozbiljnu glazbu kao što je Beč, zbog te ljubavi došao u Split? Ili ovo uopće ne smatraš kraj svog puta, vidit ću ga normalno? Sigurno nije. Kad ste vezani, mi živimo u Kaštelima. Vi znate da udaljenost od aerodroma vama 15 minuta vožnje autom. I prije 3 godine doživio sam baš to iskustvo koje me malo samo sebi iznenadilo. Kad sam bio na koncertnoj turneji u Japanu. Tamo u aerodromu Narita, koji se zove u Tokio, vi morate popuniti ovaj formular za carinu i za granicu, za policiju. I tamo postoji jedno pitanje, koje je vama zadnje odredište? Gdje putujete? Your final destination. I meni je bilo jednostavno zanimljivo napisati Tokio, Kaštel Gomilica. A sad vidite, mislim, ja sam letio preko Beča i
to baš još jedan put pokazalo koliko smo vezani. Jer godinu kasnije ovdje je stigao moj prijatelj iz Sapora, jedan izvrsna ličnost, liječnik koji je svirao fenomenalno piano jer je dobitnik međunarodnih nagrada. I s njim smo odsvirali 2 koncerta ovdje, u Makarskoj i u Splitu isto. Tako da povezanost sa svijetom, ona uvijek prisutna. I čak sada ja mogu reći da možda imam više mogućnosti posjetiti jedan koncert u Beču, živići u Splitu. Tako da jednostavno i vama otputovati tamo, ići direktno na koncert. Kad sam živio u Beču, tako sam bio zauzet da vrlo često moral sam propustiti neke događaje. Nisam fizički. Recimo ti 17 godina, koliko si živio? 17 godina u Beču. U kojim si sve orkestrima svirao? Gdje? Bečka filharmonija. Tamo sam bio na zamjeni, kako se zove, substitujent. Na stalnoj zamjeni bio sam na njihovoj listi i oni su zvali tokom 3 godine da sviram u njihovu orkestru u Staatsoperi sa koncertima u Musikvereinu i na Salzburgskom festivalu. To su bili prilike raditi sa najboljim dirigentima koje uopće sam vidio čuo. Jasno mi je da će možda biti pitanje malo indiskretno, vi ste sigurno nešto naljuti, gospodin Kosjanenko mora spijati u Beču, da li čovjek može od tog svog glazbenog poziva, profesionalni muzičar kao vi, glazbenik, da li može pristojno živjeti u odnosu na ovo ovdje? Svakako. I prije svega, čak ti ljudi, kad sam došao tamo, bio sam stvarno, imao sam samo jednu violu, to znači moj instrument i kofer, ništa više. I jednu valiđu, to je bilo to. Ali moj životni put tamo kao muzičar uvijek išao prema gore. Znate, to znači mogućnosti za mladih su tamo definitivno veće, jer postoji visok broj funkcionirajućih institucija, kao što su orkestri, 4 orkestra. Oni uvijek trebaju nekoga za mene, nekog ko zna dobro svirati, ko može uskočiti, ko možda još nema diplomu, ali zna čitati prima vista, znate. To su kvalitete koje su bili vrlo bitni i odlučujući i daju vam puno mogućnosti kojih, nažalost, ovdje možda nije tako puno. Da, sa druge strane, koncertni život utoliko je intenzivan. Vi možete tokom godine, tokom koncertne sezone praktički čuti bilo koje veliko ime u Beču. I to je sigurno za vas velik poticaj. Ja mislim za mlade ljudi ovakva sredina jednostavno neophodna. Za ljudi kao što sam ja, preko 40, imam hvala Bogu 44 godine, to može značiti da ovaj malo mirniji život u Splitu vrlo dobro došao, ali ukoliko mirnije. To znači mi možemo gledati na našu misiju ovdje da mi upravo svojim vlastitom djelatnošću podižemo taj kulturni život i prije svega koncertni. Koja je misija? Hoćeš reći da imaš misiju, prijatelj? Neću previsoko o tomu pričati, misije, ne misije, ali radit ćemo to što mi znamo najbolje raditi i bez obzira na to što drugi ljudi možda o tomu misle. Misliš da te neće omesti ove birokratske prepreke i ove... Oni ometaju uvijek. Oni uvijek, da. Sigurno, ali mislim, a da mi sad kapituliramo zbog birokratskih prepreka, ne bi bilo ovog koncerta. Dobro ste mi mladoliki Kosjanenko da 44 godine. Zato je moja supruga zadužena. Dobro, još ćemo mi, naš dragi gosti, ići malo ranije na probu, dragi moji gledatelji, tako da ću malo ranije završiti, jer da smo ga danas nekako uspjeli uhvatiti, ali eto ja mu zahvaljujem što je došao. I još ćemo pročitati pri kraju ovaj poziv na audiciju. Hoću ovo ja pročitati, gospodine. Ja ću brže pročitati, možda bolje da ja pročitam. Vi imate split na glas, kad vas će ljudi bolje razumjeti. A nema baš neki glas, prijatelju. Ali da vidimo. Dakle, početkom ove godine glazbena mladež Splita i neki drugi kulturni djelatnici obratili su mi se s molbom da organiziram novi komorni orkestar u Splitu i budem njegov dirigent i umjetnički ravnatelj. Glazbeno-umjetnička udruga Artemis, čiji sam suosnivač, uključila se u proces organiziranja osnovnih struktura i temelja za realizaciju ovog projekta. Dakle, za novu postavu takvog ansambla gospodin Kosjanenko traži 13 vrsnih glazbenika i to 4 prve violine, 4 druge violine, 2 viole, 2 violončela i 1 kontrabas. Koristim priliku da vas pozovem na koncert 14. svibnja u 19 sati, to je večeras, gdje vodim gudački ansambl. A svim zainteresiranim želim se predstaviti kao solist 19. lipnja
ove godine u dvorani Umjetnička akademija na Visokoj, gdje ću osvirati Čakonu Baha i koncert Hofmeistera. Odlično, najavit ćemo već sad, dakle, vaš koncert 19. lipnja u dvorani Umjetničke akademije. Sad ono najvažnije, javna audicija za ovaj novi ansambl, poštovani gledatelji, bit će održana 20. lipnja ove godine u dvorani Umjetničke akademije na Visokoj. Raspored će biti naknadno objavljen, a za audiciju je potrebno pripremiti, sada ne idemo s ovim detaljima, za solistički dio potrebno je 2 stavka, mislim da nije potrebno samo sve čitati u detalje, ili možete i ukratko skratiti o čemu se radi, da ne nabrajamo sa sve autora. Da, radi se o 2 solističkih stavka za instrument, to mogu biti 2 stavka solo, svite i partita Baha, i za je regera, hindemita ili legetije. 2 kontrastnih stavaka. Sa klavirom treba pripremiti prvi stavak s kadencijom te polagani stavak klasičnog koncerta, na primjer Haydn, Mozart, Hofmeister, Stamitz, Rolla, Dragonetti, ili prvi stavak drugog reprezentativnog koncerta, na primjer Beethovena, Čajkovskog, Brahmsa, Sibeliusa, Dvořáka, Bartoka, Prokofjeva, Šostakovića, Hačatorjana i tako dalje. Molim vas da prijave za audiciju uz kratki životopis pošaljete na e-mail adresu koju će valjda moj kolega ovdje. Dobro, da vidimo di na e-mail. GUU-Artemis. A evo ga, dakle, za ove koje zanima, GUU-Artemis, to vam se sve piše zajedno, monkeyjaho.com. Dakle, GUU-Artemis, monkeyjaho.com. Dakle, ovo važi kao direktna obavez, dragi moji gledatelji. Dakle, udruga Artemis osniva dakle, novi orkestar u Splitu, traže se 4 prve violine, 4 druge violine, 2 viole, 2 violončela, 1 kontrabas. Gospodinu Vladimiru Kosjanenku možete se javiti, a javna audicija, dakle, 20. lipnja ove godine u dvorani Umjetničke akademije na Visokoj. Da li vi očekujete, gospodin Kosjanenko, da bi se moglo javiti ovoliko? Da li uopće u Splitu ima ovoliki broj u okolici nezaposlenih ili zaposlenih glazbenika? Zaposlenih ili nezaposlenih ima, sigurno. Mi imamo trenutno, kako sam već rekao, na akademiji 15 gudača. Sigurno nisu svi od njih trenutno na toj razini, nalaze se na toj razini koju mi tražimo. Ali ovaj poziv utoliko širok da probamo ujediniti najbolje snage, gudačke snage ovog grada. I naš je cilj je osnovati profesionalni ansambl koji će biti u stanju realizirati najzahtjevnije umjetničke projekte, koje će djelovati u Splitu izvan njega. Sigurno ste informirani da je postojao, ja mislim da još on i službeno postoji, gostovali su ovdje, kod mene je bio gospodin Gorsma, da je bio gudački kvartet u Splitu, koji je relativno dobro... Jako dobar ansambl i to su moje kolege koje sviraju tamo. To je Mihovil Karuza, primjerice, vrlo uspješan čelista. Oni dosta često nastupaju. Da. To je vama još jedan dokaz da glazba ovdje nije umrla. Dobro je, nije umrla, ali eto, nije baš situacija ni nešto puno ružičasta, što ćemo se lagati. Znam, ali ipak treba raditi na tomu. Niko neće nam to jednostavno sam pokloniti. I treba možda nekih od mjerodavnih osoba mrvicu češće zvati